nastavnici, profesori, ravnatelji srednjih škola sa područja Splitsko-dalmatinske županije, od srca vas još jednom pozdravljam i zaista i ove godine je vidljivo da je ova manifestacija pun pogodak, da ovi dani otvorenih vrata srednjih škola s područja naše županije je jako važan i bitan. Nadam se da i ljudi na nacionalnoj razini koje vode brigu o sustavu obrazovanja će primijeniti ovakve stvari kako bi vidjeli da sadašnja nesrazmjer između obrazovanja i tržišta rada uistinu je velik. Imate profesija koji su preplavili zavod za zapošljavanje, a s druge strane poput IT stručnjaka, strukovnih škola, medicinskih struka je nedostaje jako puno na području naše Splitsko-dalmatinske županije. Vama, dragi osmaši, želim od srca obilazak kvalitetan i dodatne, na neki način, edukaciju, što koja škola nudi, što je vaš afinitet, što bi vi željeli biti. Jer ovo su trenuci, mjesec, pred vama je mjesec odluke gotovo za cijeli život koje će vaše profesionalno usmjerenje odrediti. Zato pažljivo, ali mladi ste, ne morate na brzinu donijeti odluku. Konzultirajte se sa svojim roditeljima, konzultirajte se sa strukom, zavodom za zapošljavanje, konzultirajte se ovdje sa školama koje su ovdje izložene, pa tek tada sami odlučite i donesite odluku. Vodite računa, interesirajte se koliko na zavodu za zapošljavanje onoga što vi želite ima trenutno. Što je to što nedostaje trenutno? I to će vam sigurno pomoći sutra u vašem životnom odabiru. Ja vam želim od srca da taj odabir bude onoliko koliko ćete biti sretni u vašem životu, a to vam želim da traje cijeli vaš radni vijek. Zbog toga od srca sam sretan danas da su gotovo sve škole se ovdje odazvale, da su se prezentirale vama, a i narednih mjesec dana i struka i naš pročelnik Tomo Čonlić i županija i grad Split naravno bit će vam pri ruci u dodatnim konsultacijama i sugestijama. U to ime ovogodišnje dane srednjih škola proglašavam otvorenim.